Neće doći ovdje Milorad Pupovac, Dragana Jeckov, koja je tu stanuje par kilometara odavdje. Zato što je odavdje početak. Odavdje je počeo rat u istočnoj Slavoniji. Kad bi došli ovdje, priznali bi da su oni počeli rat. Nikad neće doći ovdje. Uvijek će se uhvatiti kao i jučer priopćenje za bljesak da poginulo je par civila srpskih, što vjerojatno i je, jer u takvim operacijama ginu nažalost i civili, ali ovdje neće doći nikad. Jer nema reći ubili ste nekoga prije. Ne, oni su ubili ovdje prvi 12 legalnih policajaca. Odavdje je krenio rat za Vukovar. Odavdje je krenio rat za Vukovar. I zato nikad neće doći ovdje. Koja je podnesena za slobodu Republike Hrvatske prije 30 godina. Ovdje se dogodio jedan od najokrutnijih i najpodlijih zločina. Razdobljima rata odigrala ključnu ulogu u obrani Hrvatske. Bila je prva meta, dala je prvu žrtvu Josipa Jovića, ali i prvu kolektivnu žrtvu upravo 12 redarstvenika kojima smo se i danas došli pokloniti. Republika Hrvatska nastala je na žrtvi hrvatskih branitelja u Domovinskom ratu i tu smo danas da im odamo zahvalnost za sve što su učinili. Svake godine ćemo dolaziti ovdje i odavati dužnu počast onima koji su zaslužni za to što živimo u demokratskoj i slobodnoj državi. Što se tiče narušavanja javnog reda i mira, poduzeti sve ono što je u njezinoj nadležnosti i kazniti počinitelje. Molim vas jednu aktualnost, u ponedjeljak ističe ovaj rok za prijavu za Vrhovni sud. Hoće li HDZ u stvari potvrditi kandidatkinju koju predloži predsjednik Milanović ili nas čeka još jedna kriza Vrhovnog suda? Mi smo danas došli odati počast hrvatskim braniteljima, hrvatskim redarstvenicima i dopustite da ovo obilježavanje prođe upravo na način da im svi skupa dajemo i damo dostojanstvenu počast. I sam još jedno stvar... Kao i do sad redovito izvješćivat, činjenica je da brojke nam padaju i padaju i danas.
Danas smo također ispod 1000 novo zaraženih na cjelokupnom području Republike Hrvatske, tako da imamo razloga za optimizam, ali samo ukoliko upravo i na ovaj način poštujemo sve mjere koje služe zaštiti ljudi.